Htio bih samo ukazati na jednu činjenicu, a to je da što se tiče pristupa u EU, prvo je ako se ne varam Vlada odnosno Sabor izglasali da se ulazi u EU i potpisan je sporazum, a tek onda se narod na referendumu pitalo što on o tome misli i mnogi građani nisu izašli na taj referendum jer su vjerovali da je sam referendum čisto postupak vezan uz formalnost, a da se građane stvarno ne pita. Problem koji je Miro Bulj istaknuo je taj da nije problem u tome što su zastupnici glasali neki za, već je problem u tome što 30% građana koji su glasali ne odnosno protiv nitko u Saboru ne zastupa. Danas ovdje stoji Živi zid, vjerojatno jedina euroskeptična stranka koja stoji iza stavova tih ljudi. Što se tiče ostalih opaska gospodina Marasa, moram reći da se djelomično slažem. Biti najpošteniji ne znači nužno i pobijediti u izbornoj utrci. Međutim, jednu stvar moram priznati Milanu Bandiću. Kada su Živi zid jednako mljeli i satirali i HDZ i SDP, znači jednako su jedni i drugi deložirali, jedina osoba koja je nama pomogla, odnosno udruzi tada Stop deložacijama, koja nam je izašla u susret sa prostorom i novcem, ja mislim da se radilo 30 000 kuna, bio je Milan Bandić. A o čemu se radi? Razlika između Bandića i HDZ-a i SDP-a je u tome da je Bandić novac davao svima. Znači Bandić nije selektivno samo svojima, dok HDZ i SDP nažalost imaju takvu praksu, a i mi smo toga bili svjedoci. Moram ovom prilikom napomenuti da Milan Bandić nikada od nas nije tražio nikakvu protuuslugu, već je njegov čin davanja pomoći odnosno podrške nama bio bezuvjetne naravi. I zbog toga smatram da nije gori od onih koji su ga htjeli rušiti. Hvala.